Zapjevajte i vi uz najveću glazbenu zvijezdu na ovim prostorima. U Dubrovnik dolazi Zdravko Čolić. Zdravko Čolić, nezaboravni koncert u Dubrovniku u petak 9. kolovoza. Gradski stadion Lapad u 21 sat. Ulaznice možete kupiti na svim prodajnim mjestima Eventima i putem sustava www.eventim.hr. Dubrovnik, gradski stadion Lapad u petak 9. kolovoza u 21 sat. Zdravko Čolić!